Ines, nas dvije se poznajemo već dugo godina, zapravo srele smo se na duhovnoj obnovi i od tad vas pamtim kao osobu koja živi kamen crkve, u pastoralu župe, u pastoralu osoba s invaliditetom, još kad on formalno nije ni postojao. Što vas potiče biti živim kamenom crkve? Pa evo, kad čovjek upozna Božju ljubav, kad počne upoznavati to biće koje ga je stvorilo, koje me baš takvu želio, koji me u mojim bolima pridiže, liječi i koji je izvor moje radosti, onda skupa s Pavlom kličem što će nas rastaviti od ljubavi Kristove. Nema te sile koja bi mene iščupala iz Božjeg zagrljaja, jer sam tu slobodna, tu sam ljubljena, tu sam svoja. Postoje li kakve poteškoće u tom nastojanju biti živi kamen crkve? Iako sad ste rekli nemate sile. Ima. Ima onih vanjskih, rekli bi kad te čudno gledaju ili te ne prihvaćaju. Ali teže su one naše unutarnje dok nas slabosti sputavaju naše neke navike, pa pokušamo se to griješiti, odlučimo pa padnemo. To umiranje sebi je meni najveći izazov. Ali tu ne dolazi do izražaja naša jakost, nego Božja milost koja nas onda osposobljava za taj rast u svetosti. Biste li mogli posvjedočiti našim gledateljima možda o nekim blagoslovima koje su se događale u evo, vašem vjerničkom hodu i tom životu kao živi kamen crkve? Kako da ne, ima i nebrojeno, ne bi sad to sve nabrala, istaknula bih dva. Prvi je događaj gdje se ono Bog baš ful proslavio u mom životu dok sam studirala i počela raditi u osnovnoj školi kao prevoditelj znakovnog jezika, znači s gluhom curicom. I bilo je neizvjesno da li bom uopće mogla upisati tu godinu, a kamo li završiti. I sve izgledalo nemoguće, toliko prepreka. Ja sam već planirala apsolventski staž, sve je bilo dogovoreno, ali Bog je rekao ne, ti ima da diplomiraš. Sve te zapetljane čvorove on je raščistil. I ja sam samo dolazila i rješavala. Znači, cijelu tu godinu sam ja pratila i uživala kako Božja providnost ima smisla za humor i kako ima smisla za pravi trenutak. Znači, sve je bilo onako u zadnji tren, ali rješeno. A druga je, evo, Davor, ja smo se vjenčali dok sam još studirala, bila sam na pol puta i mi smo odmah željeli, molili, radili na potomstvu, ali nije bilo Božje vrijeme. I teško nam je pao taj križ neplodnosti, iako ne volim tu riječ, jer i parovi koji ne mogu imati djecu itekako mogu biti plodni. I kako su godine prolazile, mi smo rekli, evo Bože, mi ti se otvaramo na oba fronta. Možeš nam dati dijete biološkim putem, a možeš i preko posvojenja. Ti biraj, di ti je lakše, brže, samo daj, mi smo spremni. I uspjeli smo ući u registar potencijalnih posvojitelja, to je malo procedura, i malo nakon toga sam ostala trudna, prirodnim putem rodili našeg Izaka, eto, naše malo čudo. I to je. Evo, majka ste, dakle, jednog sina. Drugog veljače u crkvi slavimo dan posvećenog života, a druge nedjelje u veljači slavimo svjetski dan braka. Jeste li ikad razmišljali možda o posvećenom životu? I kako ste se onda ipak za brak odlučili? Pa je, ja sam, zahvaljujući našim dragim časnim sestrama, upoznala živog Boga, uz njih je stasala moja vjera, tamo sam volontirala i zamišljala sam sebe ko zaručnicu Kristovu tamo u srednjoj školi. Ali jedna mudra osoba mi je rekla da ulazak u samostan ne smije biti bijeg od svijeta. To me je dalo za zamisliti i kad sam molila i pitala ga, učitelju, gdje stanuješ? A onak mi je u srcu odzvonilo, gdje je ljubav, prijateljstvo, ondje je i Bog. Znači, nije Bog samo u posvećenom životu, nego i tekak prisutan i u obitelji. I onda je tu prevagnula moja čežnja za majčinstvom, pa sam upoznala Davora koji je bio moj prijatelj, pa postao suprug. Eto, sad smo roditelji. I nas na kraju, evo, koja bi bila neka vaša poruka možda, s obzirom da je pred nama svjetski dan braka, jest da ste još kratko u braku, ali nekakva poruka ohrabrenja našim gledateljima koji se isto tako možda pitaju bili brak ili posvećeni život. Pa mi smo 4 godine u braku i kad čitamo Bibliju vidimo da imamo brak na početku Biblije, Adam, Eva, na kraju ponovo brak.
i možemo onda uzeti brak onu ključ za čitanje cijele Biblije, čitave povijesti spasenja, i zaključujemo da je Bogu brak jako važan. I kad Ivan Pavao II za bračni čin veli da je to sudjelovanje u unutarnjem životu presvetog trojstva, znači mi već tu na zemlji možemo kušati nebo, mi kao supružnici. I tu je velika naša blagoslov, sreća, ali i odgovornost i zadaća. I kao sustvaratelji tu otvaramo se, znači životu, on nas blagoslivlje. Ima stvari kad se prepadneš, ali zapravo znaš da je Bog uvijek s vama, on blagoslivlje taj savez, naš zavjet, vjernost i sve to što smo obećali pred oltarom. I žalosno je kad onda mladi danas vele, meni ne treba papir. Ne radi se tu o papiru, nego o svim tim milostima i snazi koju dobivaš od Boga i od čitave zajednice tu, mi smo u župi aktivni, pa osjećamo i to koliko nas, ono, kad mislimo da je teško ili nešto, uvijek osjetiš neku novu snagu i polet. Znači, poanta je, ne smijemo se bojati, trebamo prepustiti Gospodinu svoje putove, osluškivati, on zna što je najbolje za nas. Ako je pripremio osobu za nas, mi moramo pričekati, pratiti. Ako nije, opet osjetiš u srcu gdje te zove i to je to. Hvala puno, Ines.